operaciju srca. Znači, čitali smo po medijskim, po medijskom prostoru da je on isti kažnjen od strane komisije zbog, ne znam, lošeg suđenja, slično. To je naprosto netočno, jer je čovjek imao životnu borbu, tešku operaciju srca, u vrijeme dok je bio na listi sudaca. Nakon toga, hvala Bogu, ozdravio, izliječio se, položio sve zahtjevne norme koje ima svaki hrvatski nogometni sudac, osobito sudac koji sudi prvu hrvatsku nogometnu ligu. I bio je od strane povjerenika određen već na dvije utakmice prije ove, koje je sudio vrlo dobro i ocjenjen od strane kontrolora vrlo dobro. I povjerenik za određivanje sudaca je donio odluku da mu povjeri ovaj zadatak i ovu utakmicu. Kada govorite o sankcijama, na što točno mislite, što bi to mogao, kako bi sankcije? Pa možda sam se ja izrazio preeksplicitno, ali kao što rekao, sukladno pravilniku o ocjenjivanju, kolega Zebec će biti ocjenjen i od strane i komisije i kontrolora na toj utakmici. Točno je. Mi smo tu situaciju, ste vidjeli u medijskom prostoru, dakle, vrlo vjerojatno bi i ona bila tema. Naime, u situaciji kada dolazi do kažnjivog kontakta braniča i napadača Dinama, u tom trenutku lopta nije u igri. Zbog toga nije kazneni udarac. Da je lopta kojim slučajem bila u igri, da je udarac iz kuta izveden i da je lopta bila u igri, a sudac ne dosudi takvu situaciju, VAR soba bi morala intervenirati i pozvati ga na pregled snimke kako bi se utvrdilo da se radi o kaznenom udarcu. I kao misija nogometnih sudaca očekuje u takvim situacijama od sudaca da dosude kazneni udarac, a ukoliko sudac ne dosudi, da se VAR soba uključi i pozove ga na pregled snimke kako bi se utvrdilo da se radi o kaznenom udarcu. Ponavljam, još jedan put, pod uvjetom da je lopta u igri. Jer činjenica da lopta nije bila u igri, ona omogućuje bilo kakvu intervenciju VAR-a i suđenje kaznenog udarca u toj točnoj situaciji. Svakako, kao što rekao Hrvatski nogometni savez, već prije sam rekao da radimo na tome da imamo više kamere u prijenosu, o tome su govorili svi. Međutim, moram vam reći da i na najvećim smotrama, i svjetskom prvenstvu, europskom prvenstvu, kao i najvećim ligama, poput Champions lige, postoje situacije koje nijedna kamera, kolokvijalno da kažem, ne ubere baš iz svakog kuta. Tako da i do snimanja je i do određenih kutova, ali nama je u ovoj situaciji bilo potpuno jasno da se radi o kažnjivom igranju rukom, tako da možda bi samo bilo još bolje da smo imali više kamere, ili ne možda, nego sigurno, i pokazali još razvidnije, ali za nas nije bilo dvojbe kad smo radili analizu da se radi o igranju unutar kaznenog prostora. Mi smo imali vrlo sličnu situaciju već prije, evo kolega Cvijanović, molim vas, možete to staviti, jer ja sam baš namjerno htio da vidimo, mi smo imali situaciju na utakmici između Rijeke i Hajduka, gdje smo na jednak način intervenirali VAR sobom i dosudili na temelju VAR intervencije, znači je donešena odluka o kažnjivom igranju rukom. Malo duži, ali on u najboljoj rezoluciji. Može. Igrač. Lakše mi je, jer ovdje ne moram sjediti pred vama i braniti ili razgovarati o našim pogreškama, nego ovog trenutka apostrofiramo i pričamo o situaciji. Znači, iz ovoga isto vidio da smo već imali ovakvu situaciju u hrvatskom prvenstvu sa druga dva kluba, tako da evo, taj kazneni udarac koji je dosuđen za Hajduk je također komisija nogometnih sudaca procijenila kao ispravnom odlukom i dala zapravo za intervenciju VAR-a. U ovom slučaju radi se o činjeničnoj odluci, jer je bilo samo upitno da li je unutra ili van. Tu nije potrebna pregled snimke, jer temeljem protokola VAR-a u situacijama da li je unutra ili van, to se zove stručno činjenična odluka. I zbog toga je bilo dovoljno samo informacije iz VAR sobe koji je to utvrdio.